Kada nam odlazi neko drag. Kada nam odlazi neko drag, ne boli smrt, već boli sve ono što ide poslije. Boli praznina koja nikada neće biti popunjena. Boli nemogućnost da još nešto uradimo za njega. Bole riječi koje nismo rekli, a mogli smo. Bole suze, bole uspomene, bole ćutanja. Boli to što znamo da nikada više nećemo biti zajedno, što nećemo moći da ga vidimo i da nam se javi. Boli što će uvijek biti taj neko koji nedostaje. Kada nam odlazi neko drag, ne boli samo njegova smrt, već i život koji je mogao još da traje, a ugasio se. Bole pobjede podjednako kao porazi, uspjesi podjednako kao neuspjesi i sve se odjednom na trenutak poravna, postaje besmisleno, prazno. Kada nam odlazi neko drag, odlazi i muzika koju je slušao, ljudi koje je poznavao, snovi koje je sanjao, odlaze njegove dileme, njegove tajne, sve njegovo i sve boli. Boli kada postavimo pitanje da li je sve bilo uzalud, da li smo pogriješili, da li je moglo drugačije. Boli kada se sjetimo da ga nema, boli svako sjećanje na njega. Bole fotografije, bole mjesta kojima smo prolazili, bole riječi koje smo rekli, bole riječi koje nismo rekli, a morali smo. Bole njegovi prijatelji, bole njegove ljubavi, bole svačije ljubavi kada razmišljamo o njemu. Boli sve što podsjeća na njega, svaki dijelić ovog svijeta, sve. Kada nam odlazi neko drag, ne boli samo bol, boli sve drugo. Boli što zauvijek nestaje i što ga više nigdje neće biti. Boli se znanje da nikada više neće moći da se raduje, smije, mašta, trči, plače, voli. Boli sve ono što je mogao da uradi, a nije. Boli sve ono što je tek trebao da prođe, a nije. Boli proljeće, boli sunce, boli more, boli nebo, boli kiša, boli sve ono što živi bez njega, boli čitav svijet. Kada nam odlazi neko drag, sve odjednom stane, zaustavi se na trenutak i podsjeti na prolaznost, na godine koje su prošle i koje će proći bez njega. Pravimo iskorak iz sadašnjosti i postajemo dio beskrajne vanvremenske nedokučive staze koja vodi samo u jednom smjeru. Kada nam odlazi neko drag, odlazimo i mi zajedno s njim. Jedan dio nas, možda najljepši. Odlazi ono nešto što smo imali s tom osobom i ni sa jednom drugom. Odlazi sa njim jedan dio našeg života koji smo proživjeli i koji se upravo njegovim odlaskom završio i pretvorio u sjećanje. I na kraju, kada nam odlazi neko drag, ne boli smrt, već boli sve ono što ide poslije, a poslije, nažalost, ne ide ništa. I upravo to ništa najviše boli.